jako mi je drago da je Kristijan ovako lijepo uveo u moju temu i jako mi je drago da je spomenuo u svojoj rečenici ako vam ljubazni sommelier posluži vino, sigurno ćete njegovu preporuku poslušati. Poštovane dame i gospodo, srdačan pozdrav i dobrodošli na masterclass bontona gostoljubivosti za ugostitelje, odnosno kako gostima uzeti više novaca. Jer ipak svi smo u poslu i bez prodaje naravno nema posla, to je inače hobi. Međutim, ono što je uvjet je da pri tome zadržimo naše goste i klijente. To je inače i najvažniji cilj najuspješnijih organizacija, prije svega zadržati svoje goste, zatim privući nove goste i klijente i potaknuti goste i klijente potrošiti čim više, ali bez sabotiranja ovog cilja broj 1. Ja sam Sanja Krmpatić i razvoj hrvatske gastronomske scene pratim već jedno 30-ak godina i to iz različitih perspektiva kao magistra ekonomije, turizma i ugostiteljstva, zatim kao gošća, ponekada kao tajna gošća, zatim kao gastronovinarka, ugostitelj i hotelijer u segmentu fine dininga i butik hotela. Međutim, onako kako se ja najradije volim predstavljati je da sam mentorica i stručnjakinja za gostoljubivost i snažno povećanje lojalnosti vaših gostiju i klijenata i upravo u toj ulozi sam i danas ovdje i hvala vam lijepa na ovoj prilici. Inače, moje kolege me zovu Apaurin za goste, a djelatnice koje educiram me zovu psihijatrica za goste. Pa imamo mi sad odmah u glavu, što bi se rekao. Kako gostima uzeti više novca? Vrlo jednostavno. Tako da nam fokus nije na novcu, nego upravo na onome tko taj novac donosi. A to su ljudi, to su gosti i to su djelatnici, međutim danas ću govoriti o gostima. Jeste se ikada pitali zašto bi gosti ili klijenti, htjela bi također napomenuti, ja volim govoriti da ne samo gostoljubivost, nego klijentoljubivost, s obzirom na ono o čemu ću danas govoriti, je primjenjivo apsolutno u svim djelatnostima. A ako je ima ovdje, ja vjerujem da ima, i vas koji ste u drugim djelatnostima. Jeste li se ikad pitali zašto bi klijenti došli baš kod vas, a ne otišli na 100 drugih mjesta na ovome svijetu ili pak ostali kod kuće? To je inače pitanje koje jako dobro sebi postaviti što se tiče svog poslovanja. Sigurno ste čuli za ovu izreku da ljudi ne vole da im se prodaje, ali jako vole kupovati. A upravo na najboljim prodavačima je to da stvorimo atmosferu u kojoj će ljudi htjeti kupiti to naravno od nas. Međutim, kako ćemo to učiniti? Ja sam ovdje zapravo napravila jedno posljednjih godina jedno istraživanje gdje redovito znam publiku pitati gdje biste se radije vratili, da li u restoran sa korektnim jelima i vinima, znači ne prvi put došli, prvi put ćemo na puno mjesta otići, samo pitanje hoćemo li se tamo vratiti, biste li otišli u restoran sa korektnim jelima i vinima i jako ljubaznim osobljem, ili pak u restoran sa izvrsnim jelima i vinima, ali sa jako arogantnim osobljem. Gdje biste vi otišli? Prvi. Ja ću drugo. A ponovno vratili. Što je, volim briga. Ponovno vratili. Čak i kako su... Ne, ovdje gore su korektna jela. Znači, ne govorimo o tome, znači morate ih hvaliti. Kako god da se ponašali treba. Da osoblja. Dobro, evo sad ću reći ovako 99,9% odgovora na ovo istraživanje je evo da bi se gosti vratili definitivno u prvi restoran, jer kvalitetna hrana, znači kvalitetno iće i piće, to je znači nešto što se podrazumijeva naravno u ugostiteljskom objektu ili gdje god, u kojoj god da ste i djelatnosti, jer nitko ne ide u restoran da bi loše jeo, nitko ne ide u vinariju da bi pio loše vino. Vi nastavite slijedu koju god da ste djelatnosti, međutim činjenica je da ljudi se vole vratiti tamo gdje su se osjećali dobro, što uključuje naravno i hranu ili koji god proizvod je vama glavni u ponudi. Zašto je to tako? To je tako iz razloga što ljudi odlučuju emotivno. Ljudi će zaboraviti što smo im rekli, zaboravit će što smo im učinili, ali nikada neće zaboraviti kako su se pri tome osjećali. Znači u tom interpersonalnom odnosu.
Ajmo sada vidjeti kako nas percipiraju gosti po jednom poznatom britanskom putnom magazinu koji krajem svake godine provodi jedno istraživanje gdje anketira svoje čitatelje koje su najprijateljske, između ostalog ima puno tih popisa, ali jedan od njih je koje su najprijateljske zemlje Europe. U listopadu 2025. je bilo zadnji put napravljeno to istraživanje. Što mislite, gdje se nalazi Hrvatska na mjestu od 1 do 10? 8, 3, 8. Ajmo vidjeti sad. Ovako, mi možemo reći sad dobro, to je kao Irska, kao lokal patriotski, možemo mi reći, ma ja, ko znam kako su oni radili to istraživanje, je li to točno ili nije, ali ono što bi se rekla, koga briga, je li to točno ili nije, jer ovo je jedan medij kojeg prenose drugi mediji, inače je jedan časopis kojeg mnogi čitaju, vrlo je ugledan i činjenica je da je Hrvatska bila na ovom popisu prošle godine na 10. mjestu. Napokon, nakon puno godina, ja sam se stvarno poveselila, rekla sam, evo, napokon smo došli na tu listu i nadam se da ćemo se i održati, odnosno da ćemo rasti po tome popisu, ali nismo više ove godine. Tako da, ono što se kaže brand je onako kao ljudi misle kada mi nismo prisutni. Ono što je zapravo, smatram nekako najveći problem, sad govorimo o izvrsnosti usluge, ne govorimo o drugim problemima ugostiteljstva i hoteljerstva, kod nas, ono što sam shvatila u toku svoga rada, odnosno svoga poziva, to je da kod nas ljudi miješaju pristojnost sa gostoljubivošću. Naime, to što sam došla u restoran ili gdje god da sam došla, to što me netko poslužio, što je naplatio ono što sam ja naručila, pozdravio ili nije pozdravio na dolasku odlasku, znači osoba me apsolutno nije uvrijedila, bila vrlo pristojna, a je li mi dirnula emociju? Apsolutno ne. Samo znači odradila svoju funkciju. Naime, gostoljubivost nije samo pristojnost. Pristojnost je zapravo ona baza na kojoj se nadograđuje gostoljubivost ili recimo klijentoljubivost, kako kažem, ovisno o kojoj ste djelatnosti. I to je nešto što meni ljudi znaju pitati, pa dobro, sad ne pa što se gostoljubivost mora učiti, što se to može učiti, da, kao prvo treba se osvijestiti i to je upravo i poanta ovog današnjeg predavanja, međutim može se učiti i dalje itekako usavršavati. Ono također što još uvijek ljudi nisu toliko svjesni, a to je s obzirom na to koliko se investira u eksterijere, interijere, pa u tehnički dio usluge, a to je da u biti usluga se sastoji od dva osnovna dijela i velika razlika između onog tehničkog dijela usluge, znači samoga servisa, to je ono što činimo, to je funkcija, i gostoljubivost, a to su osjećaje koje potičemo kod ljudi dok radimo to što radimo. A to je zapravo u konačnici presudno. S time da i jedno i drugo je obavezno da bismo pružili izvrsnu uslugu. Jer onda sad mogu ja biti koliko ćete ljubazno, ako ne znam čovjek otvoriti vino gostu, mi pada ta moja ljubaznost i srdačnost u vodu. Ipak je vrlo bitna i ta funkcija, međutim ono što ipak prevagne kod ljudi, osim ovog gospodina, to je upravo ta emocija. Poznato istraživanje je pokazalo da čak 70% kupaca kaže da ako brinete o meni i pružite mi izvrsnu uslugu, spreman sam platiti više za vaš proizvod, iako znam da taj proizvod mogu dobiti negdje drugdje povoljnije. Ono što je jako zanimljivo, to je izjavilo čak 80% milenijalaca koji, kao što znate, čine sve veći ljudi u našem tržištu, kako kupaca, klijenata, tako također i na tržištu rada. Naime, činjenica je da najveći pokretač pozitivnih emocija i lojalnosti, koja je vrlo važna, nije proizvod, nego upravo briga o klijentu. Znači, taj interpersonalni odnos. Što donosi više novaca, odnosno na koji način potaknuti naše goste da nam daju više, odnosno kako donositi više novaca, sve se nekako vrti u tom krugu, što je apsolutno legitimno, samo pitanje kako ćemo izraziti to u terminu, i tajna je zapravo u detaljima. Znate, kakav je prvi dojam? Kao što znate, za ostaviti prvi dojam imamo samo jednu priliku, a tu upravo se ubrajaju i osmijeh i izgled naš. Više će o tome biti u idućem predavanju. I činjenica je to da ljudi, znate i sami po sebi, obično se kaže da treba jedno 7 sekundi otprilike da bismo to procijenili kod druge osobe, ali biti je to puno brže, kod mene to neka tisućinka, ja mislim, sekunde, u kojoj samo procijenite, znači, tu osobu koja je ispred vas.
Ono što se često zanemaruje kod nas, to su upravo oni najemocionalniji trenuci u našem odnosu sa našim gostima, a i općenito klijentima, to je početak i završetak rada, pogotovo sjajna dobrodošlica. Jer ono što se pokazalo je upravo ako tu sjajnu dobrodošlicu, ja ne volim reći odradimo, nego ako ju upriličimo, onda je velika vjerojatnost da nakon toga neće biti pritužbi ili ako dođe do pritužbi, te pritužbe će biti puno nježnije. Također je i vrlo važno, to me bio ugostitelj još da sam bila u studentskim danima, neću nikad zaboraviti, dosta je prošlo od tada kada nas je bio pitao gospodin Tariba, pitao je nas studente što mislite kada treba dati malo onako veći naglasak, da li kod dolaska gosta ili kod odlaska gosta. Mi smo nekako kod dolaska, međutim rekao ne, kod odlaska treba dati još jednu notu. Više što se vrlo često zaboravlja. To je, znate, on je pečat koji je ostavljeno kod čovjeka. Da ga potaknemo da nam ponovno dođe. Ono što volim isto reći da zadovoljan nije dovoljno. Znate, kad se kaže ja imam zadovoljnog gosta, imam zadovoljnog klijenta, to vam je jednako nula, to vam je ravna crta. To su zapravo ljudi koji su dobili ono prema očekivanjima, međutim nisu vezani emocijom uz nas i ako dobiju negdje drugdje povoljniju priliku, oni će otići negdje drugdje. Lojalni gosti su oni koji su vezani emocijom uz nas i koji su spremni i potrošiti više i doći nam češće i preporučiti nas dalje, zapravo su naša besplatna reklama. Ovdje sam također stavila naravno jako puno detalje, međutim ono što vidim da nedostaje u interakciji u restoranima, s obzirom da evo sada smo u ovoj djelatnosti, a to su upravo riječi kojima se obraćamo gostu, kojim riječima se obraćamo, bilo kod dobrodošlice, da li je to pozdrav, da li je to samo dobar dan ili recite, kad kažu recite, kosa mi se ide na glavu. Ili je to dobar dan, dobrodošli i kažete naziv objekta. Jednom je jedna radnica rekla, koju sam podučavala, je rekla, što ću joj govoriti, di su došli, ona znaju di su došli. Međutim, činjenica je da, zašto bi ljudi, možda i ne znaju di su došli, koliko su mjesta obišli, osim toga možda netko drugi radio rezervaciju, a i da znaju gdje su došli i naziv, zašto ne bismo još jednom to ponovili pa da nekako im zacementiramo u njihovome sjećanju. Jer ne možete pratiti jesam vas uspavala, ako sam vas uspavala nije do vas nego je do mene, ja vam tako djelujem na goste. Koji doživljaj vi u biti priuštite svojim gostima i svojim klijentima? Ovo je inače jedan od najuspješnijih restoratera svijeta, čiji je restoran bio proglašen najboljim na svijetu, a upravo tu titulu on zahvaljuje gostoljubivosti, gdje on shvatio u jednom trenutku da on nije u poslu posluživanja večere ljudima, nego je upravo u poslu posluživanja sjećanja. Tako da razmislite si malo koji su to doživljaji koji vi priuštite svojim gostima i klijentima. Vrlo je važno naravno zapamtiti da u prodaji apsolutno nismo prvi ti koji kao prvo mi moramo pro sebi prodati, to ste sigurno čuli, ono što prodajemo, moramo to voljeti, a onda definitivno mi se moramo svidjeti i to je najvažniji faktor u prodaji, to je upravo sviđanje, da se svidimo ljudima kojima prodajemo. Nećemo se svidjeti na način da pričamo o sebi, nego upravo da njima posvetimo pažnju. Pa ajmo sada vidjeti kako potaknuti kod naših gostiju i klijenata izvrstan osjećaj, da upravo taj osjećaj vežu uz nas. Ovo je inače jedan šalovahter, slobodno ga možete, ako ćete nešto ponijeti sa ovoga predavanja, uzmite ovo. Ovo je inače nešto što je isto moja klijentica, jedna sa svojom kćerkom, testirala u trgovini kod jedne prodavačice i rekla, ajde idemo primijeniti ovo čemu nas se Sanja podučavala da vidimo da li to funkcionira. I inače ovo stvarno funkcionira, vidjeli su zapravo kako je ta druga osoba na to reagirala. Ovo inače ja redovito koristim u komunikaciji sa svojim gostima, nekada sve, nekada po nešto od ovoga, sad ovisi naravno o prilici i o osobi koja je preko puta mene. Znači osmijeh to mi je uvijek na prvom mjestu, ako sam se ja možda sada ozbiljila, to je zato jer imamo toliko minuta koliko imamo, pa nastavljam što je moguće više prenijeti informacija. Međutim, zahvaliti se, pohvaliti, iskrene komplimente dati, postavljati otvorena pitanja. Što to znači otvorena pitanja? Znači da dobijem informacije, ne sad bilo kakva pitanja, mada može biti one small talk,
Međutim, otvorena pitanja da dođemo do što je moguće više informacija kako bismo mogli ciljanih informacija, kako bismo našim gostima mogli ponuditi ono što mi možemo najbolje u tom trenutku. Također, ajmo vidjeti koje su osnovne želje naših gostiju i klijenata. Ako još niste otkrili koje su želje vaših gostiju i klijenata, prije svega ljudi žele proizvod ili uslugu bez defekta, ne želimo da nam nešto pliva u vodi ili da nam boca pušta, žele proizvod ili uslugu dobiti pravovremeno onda kad žele, s time da vam je to vrijeme sve kraće i kraće, znamo i sami. Ljudi žele sve sad i odmah. Mislim, želimo to i isto kad smo u toj ulozi. Međutim, najvažnija želja je da žele da su ljudi sa kojima su u kontaktu, da su ljubazni. Još su dva dodatna očekivanja sa kojima ako ih ispunite možemo ubrzati razvijanje tog odnosa lojalnosti, a to je individualizacija i personalizirani pristup. Sad smo došli do jedne osjetljive teme, a to je edukacija djelatnika koja vrlo često zna biti reakcija, pa šta ću ja educirati djelatnike, oni će mi onako otići, ali vjerojatno znate onu priču od dva menadžera kada su rekli ajmo educirati djelatnike, a ovaj je rekao pa šta ćemo ih educirati ako nam odu, a ovaj drugi je rekao a šta ako ih ne educiramo ili ostanu. I to je nešto što se najčešće događa kod nas. Edukacija nije trošak, nego investicija, međutim, ono što je jako važno kod edukacije, ne samo da educirate djelatnike kako da komuniciraju sa gostima, nego upravo da ih i osnažite, jer ima divnih djelatnika koji međutim ne znaju se snaći u nekim zahtjevnim situacijama sa gostima i sa klijentima, tako da njih treba isto osnažiti. Meni je najdraže kada mi znaju na početku edukacije, znaju biti uglavnom su to djelatnice, plakat kako su gosti neki se ponijeli prema njima, međutim nakon edukacija onda kažu zahtjevan gost, dajte ga meni. To mi je baš kompliment. Činjenica je također kako se povećava lojalnost gostiju, tako se povećava i lojalnost djelatnika i djelatnici definitivno ostaju duže u tome objektu. Ovo su neki od timova, divnih timova, mojih obožavanih klijenata koje ja podučavam. Tu sam izdvojila neke od njih. I ono što je jako važno je da u biti, znate, nadati se da će djelatnik biti ljubazan, to baš i nije u poslovanju nadanje i nije neka strategija. Čovjeku treba objasniti što znači to biti ljubazan, treba objasniti što znači to za vaš standard i izvrsne usluge i naravno o tom ih podučiti. Sad sam pred malo bila vjerujem da ste čuli za Infobip, to je inače prvi hrvatski jednorog, prva tvrtka u Hrvatskoj čija je vrijednost procijenjena preko $1 milijardu. I ono što mi je bilo jako zanimljivo je tamo su rekli da kad su smislili svoj proizvod, ono što su shvatili na samom početku što će ih u biti lansirati u odnosu u orbitu, u odnosu na ostale njihove konkurente, nije proizvod, jer prije ili kasnije će to neko drugi smisliti ili još bolji proizvod, nego upravo fokus na klijentu. I onda sam si rekla, ovdje vidi, informatičari su to shvatili, koji su malo, ja se ispričavam ako ovdje ima informatičar, malo su onako asocijalnija priča, ali oni su to shvatili, ali u mojoj djelatnosti to još nisu u potpunosti shvatili. I na jednom zidu također ima We are just starting, znači da su na samom početku. A što najčešće dobivam odgovore kada su u pitanju moje kolege u ugostiteljstvu i turizmu? Mi to sve znamo. Mi to sve znamo. I onda odem u njihov objekt i onda vidim da možda znaju, ali ne primjenjuju, tako da vam je to isto kao da ne znate. Izvrsnost nije slučajna. Znate, u svakom poslu, to uvijek je stvar odluke, koliko ćete se vi tome posvetiti i odluke, hoćete li ići u smjeru prosječnosti, hoćete se izgubiti u moru prosječnosti koji kod nas, nažalost, vlada. Znate kako se kaže za prosječnog, to je onaj koji je najbolji među najgorima i onaj koji je najgori među najboljima, što baš i nije neka zlatna sredina. Međutim, izvrsnost je upravo ta po kojoj se ističu oni najbolji. Činjenica je da ako mi dovoljno ne brinemo našim klijentima, neko drugi će se naći koji će dovoljno brinuti. Naprimjer, Infobip. Sva sreća pa nisu u našoj djelatnosti, ugostiteljstva i turizma. Ali možemo od njih učiti. Tako da evo pitanje je li želite goste i klijente koji troše više sa zadovoljstvom, je li želite goste koji vas hvali i preporučuju dalje, koji pišu izvrsne recenzije o vašem objektu i o vašem osoblju, ili želite djelatnike koji znaju zadržati one najbolje goste. Ja sam uvijek za selekciju, znate, čak i kad su klijenti gosti u pitanju, a naravno i djelatnici.
I želite li bolju atmosferu u timu i lojalnije djelatnike koji će se duže zadržati u vašem objektu. I naravno u konačnici povećati svoj profit, odnosno uzeti više novaca od svojih gostiju, od svojih klijenata, kao što sam rekla, u koje se ubrajaju upravo ljudi i gosti, a također i djelatnici. Naravno, ako sve to želite, ja sam tu za vas. I evo, nije mi još Jure pokazuje 1 minuta ili to je to. 1 minuta. Još 1 minuta, znači da mogu pozdraviti. Kaže Kristijan. Poštovane dame i gospodo, hvala vam lijepa na vašoj pažnji. Ja se nadam da sam uspjela prenijeti jedan dio svoga iskustva i informacija. Naravno nije toliko bilo interaktivno kao što je inače volim da je interaktivno, ali evo da ispoštujemo i ovo vrijeme i kao što sam rekla da vam i prenesem što je moguće više informacije. Inače još dodatnih preporuka na mom YouTube kanalu vam preporučujem, tako da evo primjenjivo u svim djelatnostima. Jer imate možda neko pitanje ili nešto kratko? Eto, hvala vam lijepa i želim vam ugodan ostatak dana i naravno puno uspjeha i puno novaca u vašem poslovanju i gosti klijenata sa zadovoljstvom.